U životu nije uvijek sve ovisno o nama, ali naša je sreća ovisna o tome kako ćemo doživljavati život. Zato nije važno što ćemo sve u životu ostaviti iza sebe, nego što će život pustiti u nas. Hoće li to biti nezadovoljstvo ili veselje, praznina ili ispunjenost? Ovim riječima autor započinje knjigu Kako pregorjeti i uzeti život u svoje ruke, koja je postala hit u Sloveniji. Burnout je konačni otpor tijela našom stilu života i našom diktatorskom umu i slabim uzorcima. Malo šire je to u stvari epidemija nekog tjelesnog i psihičkog sloma koja svjetskom gospodarstvu uzrokuje 700 milijardi eura gubitka. Našem dobrom raspoloženju neprestano prijete mnogobrojne zamke. Među najopasnijima su očekivanja. Prepredeno nametnuta, vjerujte kao stručnjak za marketing to dobro znam, i blještavo zavijena u medijski celofan očekivanja svijeta, društva i drugih važnih ljudi tjeraju nas na borbu za sreću. Iako su je nekad zvali menadžerska bolest, sada je jasno da svoje žrtve ne bira više samo među rukovodećkim kadrom. Neke stvari koje te dovede do burnouta su do nekog nivoa korisne za tvoj uspjeh, ali naravno bolje je uspjeti bez burnouta. Zbog toga se uvijek moramo pitati što nam uspjeh znači. Je li on tek puki odraz zaokupljenosti životima drugih koje pratimo na društvenim mrežama? Krajem 2015. godine sam kao vrlo uspješan kreativni direktor jedne od najuspješnijih i najvećih marketinških tvrtki u Sloveniji, do ušiju zaljubljenu čudesnu ženu i krasno dvogodišnje dijete, počeo osjećati tjeskobu i nemir. Njegov burnout počeo je serijom neizdrživih migrena. Liječnica je utvrdila da je riječ o iscrpljenosti, no ni tomu nije bilo dovoljno upozorenje. Nastavio je sve dok nije, kako tvrdi, skroz pregorio. Kako prepoznati da si pregorio? Pa da, to je pitanje za $1.000.000 eura, jer je osim gubitka nekog voljenog u životu to najgori osjećaj i čini se ti da si baš izgubio samog sebe. Ali u tom slučaju ne možeš reći da si izgubio voljenog, jer se ako si pregorio nije ti dovoljno stalo za tebe. Naravno sve to prate duboki strahovi, tjeskoba. Kaže se da je vrijeme novac, no kad je u životu vrijeme za oporavak, ključna valuta je vrijeme. Nakon skoro 4 godina od mojeg ja još uvijek osjećam neke postpotresne udare koji dođu kao neka kratka razdoblja anksioznosti i lošeg spavanja. Nakon takvog iskustva najteže je vratiti se natrag u radnu sredinu u kojoj ste došli do te kritične točke. Radi se o posttraumatskom stresnom poremećaju kao kod vojnika koji su došli s bojišta. Zbog toga ja mislim da bi poduzeća trebala napraviti neki sistem za brigu oko zaposlenih, jer je isto izgorevanje i onda vraćanje nazad veliki problem koji, već sam pomenuo, pravi svjetskom gospodarstvu veliko gubitaka. Jedan od načina da smanjimo svoju izloženost burnoutu je smanjenje dostupnosti. Kako sam već rekao, raspolovimo svoju raspoloživost i udvostručit ćemo svoju raspoloženost. Naučimo biti odgovorno isključeni i promišljeno uključeni. U današnje vrijeme to je minimum za pristojno raspoloženje. Aljoša je danas zahvalan jer ga je burnout natjerao da život uzme u svoje ruke, ali i da svoje iskustvo knjigom podijeli s drugima.